Poštovani gledatelji Max Sport televizije, dobro vam dan i lijepan pozdrav iz Šibenika pred početak treće utakmice 17. kola Supersport HNL-a između domaćeg Šibenika i gostiju iz Osijeka. Evo nam domaćeg sastava. Na vratima je Rogić, u posljednjoj liniji Mina, Mislav Matić, Perić i Rom. U vezi Bernardo Matić, Mesa i Rak, na stranama Dolček i Araji. Te u vrhu napada tu je Čop. Sastanak kapetana Žaper i Rak. U VAR sobi su Bojan Zobenica kao AVAR sudac te Patrik Kolarić kao VAR sudac. Kod Osijeka na vratima dakle Malenica. U obrani Gržan, Žaper, Barišić i Leovac. U vezi Caktaš, Nejašmić, Jugović i Klenhešer. U napadu dvije isturene špice Diondrena Beljo i Ramon Mijeres. Zalet Čopa, Čop brani Malenica. Na kraju svega udarac iz kuta za Šibenik. Valja zapisati ovu 22. minutu, 23. zapravo. Klenhešer, Caktaš, sve iz prve za Klenhešera. Udarac brani Rogić. 26. minuta, prvi udarac Osijeka u okvir gola. Nejašmić daje za Gržana, dobar ubačaj Gržana, skok Mjereza, odlazi to iznad gola. Caktaš, Leovac, Klenhešer, a ponovno Caktaš, Caktaša zatvorio Rom, ali Caktaš uporno, još jednom Beljo, 1:0 vodi Osijek. 36. minuta, upornost Mije Caktaša i ubojiti instinkt Diona Drene Belja za vodstvo Osijeka 1:0. Pogodak prednosti, 10 minuta pred odlazak na predah. 36. minuta, Šibenik Osijek 0:1, strelac je igrač broj 9 i Osijek. Leovac sada u sredini daje za Belju. Beljo udarac, Beljo gol! Beljo gol! 0:2, kakav blitzkrieg Osječana. U samo 2 minute, 2 pogotka Belje. Odmah su i osmjesi na klupi Osijeka. Miran je ostao René Pomsa. Beljo je još jednom pokazao koliko mu malo treba. Prvi udarac u nastavku. Ulovio je to Lovre Rogić koji je odmah bacio za Skorupa. Skorupov prvi dodir katastrofalan. A sada je Mijeres promašio veliku prigodu. Neopreznost Dine Skorupa. Beljo ostavio za Mijereza. Mijeres pogodio ne. Pinije iza gola. Sve se dobro završilo po Šibenčane i po Dinu Skorupa, koji će u sljedećoj situaciji, vjerujem, pripaziti leđa. A evo sada prilike za Šibenik. Imali pravog udarca, na kraju Špeljak, vratnica. Špeljak uzdrmao okvir gola. Odličan početak nastavka. Poprilika na svakoj strani. Araji prolazi po lijevoj strani, dobra lopta za Delića, prilika za udarac Delića, ipak vraćena lopta prema Skorupu, Skorup iznad gola. Končat će Šibenčani ovu polusezonu kao najslabiji napad lige. Evo sada prilike za treći pogodak Osijeka, Špoljarić, ipak ništa od toga, izbacio je Mesa u posljednji trenutak. Goran Pečarić je pokazao kraj utakmice u Šibeniku. Na kraju Šibenik 0, Osijek 2. Utakmicu je dvama pogodcima riješio Dion Drena Beljo, pa će kohorta zadovoljna put Osijek.
Yeah, important is that we won. The weather we don't have influence, but on our victory, of course, we have influence. And we had 3 points, 2-0, good result. So all of us are happy. Kao prvo čestitao bi Osijeku na pobjedi. Žao mi je što nismo uspjeli završiti sezonu na način na koji smo to željeli, na koji smo htjeli i kakve su naše prezentacije u posljednje vrijeme bile, pa i sama utakmica u kupu u srijedu protiv Gorice. Željeli smo završiti na bolji način i sa boljim dojmom, međutim danas to nije nam pošlo za nogom.